Ćao svima, dobrodošli u moj novi story time. Ovaj story time je kako sam umalo bio udaren od strane auta. Da, malo pre mi se desilo, znači ovdje na parkingu ovdje kod prodavnice. Jedna žena, nemam pojma, vozila neka karujevčanka, neka karujevačka registarska tablica, koju neću da kažem. Išla je ovako unazad i ona je ovako prvo unazad, pa malo unaprijed, pa još pozadi i onda je došlo negdje oko možda 10 centimetara od mene do njenog auta i ostalo, a ja sam skroz ovako išao uz stranicu puta, znači krenuo sam kući, nešto sam snimao i krenuo sam kući. I došlo mi je čovječ da je ovako tresnem, znači u auto da pitam šta radite čovječe, umalo da me udarite čovječe, jeste normalni? Stvarno mislim, kakav je to način čovječe? Ajde bre čovječe, kako ona čovječe to vozi čovječe, mislim, ostalo je 10 centimetara između nje i između njenog auta i mojih rebara, mislim, Gospode Bože.